situacija i ne vidim izlaza bez, da tako kažem, odgovornosti političara koji su izabrani da riješe problema građana. Dakle, kad gospodin Plenković diže ruke i kaže da on nema ništa sa pravosuđem, da je to neovisnost grane vlasti, treba reći da politika ne smije biti nemoćna u rješavanju problema. Tako da, mislimo da Zlata Đurđević nije najbolji izbor, mi nećemo nju podržati. Glavnu zamjerku što se tiče Domovinskog pokreta je njezina teza da su problemi u pravosuđu nastali 90. godina. Ona gotovo ništa nije govorila o nasljeđu iz komunizma, sve što naše pravosuđe zapravo obilježava cijelo vrijeme, a to nije slučajno tako, nego imamo jako puno uzroka problema koji proizlaze iz vremena prije 90. O tome nije htjela govoriti, niti je puno pisala o tome u svom dosadašnjem radu. Prema tome, to je isto jako važno pitanje, nije ilustracija provedena u Hrvatskoj, za razliku od drugih bivših komunističkih zemalja. Mislimo da je to sigurno jedan od razloga da hrvatsko pravosuđe u ovom stanju.